Mirom u Šombrunu Hrvatska južno od Save pripala je Francuskoj, te je ušla u sastav francuskih ilirskih provincija. Francuska vojska je umarširala u Karlovac 28. studenog 1809. samo 40 dana nakon spomenutog mira. U francuske ilirske provincije ušli su Zapadna Koruška, Goriška, Trst, Krajinska s Pazinskom grofovijom, civilna i vojna Hrvatska južno od Save, bivši mletački posjedi u Istri i Dalmaciji, te područje od Francuza ukinute Dubrovačke republike. Uređenje ilirskih provincija dovršeno je dekretom od 15. travnja 1811. kada su podijeljene na 7 provincija. Središte im je do 1813. u Ljubljani, a poslije u Trstu. Provincijama upravlja generalni guverner, a to je do veljače 1813. maršal Marmont. Milije moji, Karlovkinje i Karlovčani, ljeta gospodnjega 1843. 28. studenoga. Evo danas brata Josipa u Karlovac, koji će, kao što se je nadati, obiteljske naše poslove urediti. I drugu ovu braću baštine njihove radi smiriti. A i mati nemilku moju. Da, bude. Hm. 28. studenog 1970. otvoren je Dom strijelaca u Lušiću. Svoj konačan izgled novo strelište je dobilo 1979. godine povodom proslave 400. obljetnice grada Karlovca. Od tada je objekt osposobljen i za međunarodna natjecanja. Dvadeset osam studenog 1990. umro episkop gornjokarlovački Simeon Zloković, umjereni autonomist, i svi koji su ga poznavali tvrde da bi se mnoge stvari drugačije zbivale da je on bio živ. U eparhiji gornjokarlovačkoj djelovao je 40 godina, bio je uvjereni ekumenist, tražio je suradnju među vjerskim zajednicama, propovijedao je skladan suživot naroda. '92. san o povezivanju dviju obala rijeke Kupe između Hrnetića i Jelse se počeo ostvarivati. Na obalu Kupe dovezeni su dijelovi potonskog mosta i tako počeo montirati dio po dio. Mještani su sada mogli puno brže odlaziti u grad, a vjernici na misu. Jedan od najzaslužnijih za gradnju bio je velečasni Marko Duja, župnik Hrnetički. Poslušajmo još jednu nostalgičnu pjesmu iz bogatog pjesničkog repertoara Stjepana Sablarića pod naslovom Moć rodnog kraja. Živi majko, ja u tuđem svijetu i divim se svakom ovom svijetu. Nakon rose, vrijedne pčele, žuti te lud nose. Probam sa čepčeli njega meda, odomaži sladak ne izgleda. Probam sa čepčeli njega meda, odomaži sladak ne izgleda. Rodnim krajem, jače gdje
našim krajem trava ljepše klije. Nosim te u srcu rodni dome, sve dok dođe kraj životu mome.